Dragi ljudi, dobrodošli. Evo, danas želim podijeliti s vama nešto što se zbivalo zapravo vrlo nedavno u mom životu, a što mi je osvijestilo jednu jako bitnu stvar. Osvijestilo mi je još jedanput koliko je to bitno, a to je poduzimanje akcija. I to poduzimanje akcija, raditi nešto u čemu uživate. Što vam donosi bilo kakav oblik zadovoljstva, veselja. Jer kada radimo akcije, pogotovo akcije koje dolaze iz srca, kada radimo akcije koje nam donose veselje, tada otvaramo sebi realnosti i kreiramo sebi život koji je ispunjen veseljem, ispunjen radošću. Ali evo da ispričam te neke nedavne sinhronicitete koji su se zbivali u mom životu, koji su mi osvijestili još jedanput koliko je bitno raditi akciju. Pogotovo akciju, prvenstveno mislim akciju iz srca, akciju koja donosi bolji osjećaj. Naime, već neko vrijeme sam u nekom procesu treninga trčanja, pošto volim sport i različite oblike sporta, da li je to trčanje, planinarenje, biciklizam, skijanje, ovisno o godišnjem dobu i kako nekako osjetim da mi je potreban određeni sport. I već sam neko vrijeme, nekoliko mjeseci u tom nekom procesu trčanja i sve nekako ide polako, po nekom mom unutarnjem osjećaju. I to je isto jedna zanimljiva tema, mogu bi napraviti jedan video o tome kako pristupiti sportu, kako pristupiti aktivnostima vezano za neki fizički aspekt nas, za kretanje. Međutim, da se vratim natrag na temu, a to su akcije. Ono što sam radio zadnjih tih 4-5 mjeseci zapravo je bilo neka kontinuirana akcija kretanja u obliku trčanja. I nekako sam prilagodio i napravio da svaka ta akcija, kad krenete, nije jednostavno, pogotovo recimo iz perspektive trčanja, kada krenete trčati nakon stanke od 6 mjeseci, godinu dana, koliko god vi radili neki drugi sport ili ne radili, svaki sport drukčije utječe na tijelo, drukčije mišići rade, drukčije se osjećate. Drukčiji je napor. I koliko god postojala neki kao background, već neka kondicija u recimo biciklizmu, kad sam krenuo trčati bilo je izazovno. Želite ići brže, međutim tijelo jednostavno ne može. Glava bi htjela ići brže, međutim zadihani ste, srce kuca jako. Znači sve te neke popratne pojave koje vam zapravo ne daju da vi sad idete jako brzo. I to je zapravo dobro. I u cijelom tom procesu kako sam počeo, a zapravo sam ga počeo na jedan totalno drugčiji način, radeći akcije koje više nisu bile bazirane na nekim čvrstim ciljevima, u smislu do ljeta ili za 2 mjeseca ja moram otrčati polumaraton ili moram otrčati 10 km, te brzine to. Ne, odlučio sam ići drugčijim pristupom, više intuitivnim pristupom, gdje je svaka moja aktivnost, svako to trčanje zapravo nekako osjećao sam kako moje tijelo reagira, kako se osjeća, kakav je napor, do koje razine zapravo ja mogu tjerati svoje tijelo, a da mogu istovremeno ne osjećati nikakve tegobe, nikakve ozljede, jer trčanje je dosta poznato po različitim ozljedama koje se pojave. I moj pristup je, znači moja akcija je došla s jedne drugčije perspektive, iz jedne drugčijeg smjera i vidio sam nakon nekog vremena da to stvarno funkcionira. Znači, ona stara izreka no pain, no gain zapravo je nešto što je, barem iz moje perspektive, dio prošlosti i nešto što ne donosi naše istinsko uživanje u onoj aktivnosti koju radimo.
poduzimanju akcije koju zapravo želimo napraviti. I to je sve nekako došlo nakon nekih ozljeda i to bi isto mogao napraviti jedan kratak video o tome. Međutim, cijeli taj proces je išao nekako svojim tokom. I slušao sam, znači radio sam akcije prema nekoj intuitivnom vođenju kako sam se osjećao, kako sam osjećao da moje tijelo reagira na svaki napor i proces je bio dosta polagan. I kad god bih... Dobro, Mimi, sad ćemo. Evo, došla Mimi. Dođi. Opala. Opa, Mimi. I kad god bih malo prešao granicu, nisam poslušao svoje tijelo, nisam poslušao koliko intenziteta zapravo mi može u tom trenutku tijelo podnijeti, počeo bi osjećati neku nelagodu u tijelu i onda ne bi nastavio, nego bi jednostavno samo reducirao i sve bi to nekako nestalo. Ali to je trajalo neki period, znači to je jedno putovanje koje je trajalo evo sad 5 mjeseci. Međutim, nakon tih 4 mjeseca kontinuiteta, raditi tu akciju, bilo to trčanje ili bilo što drugo, kontinuirano, znači stavljati fokus da svaki tjedan, svaki dan ili svaki drugi dan radite neku akciju. Kod mene je to bilo u početku 3 put tjedno, pa je onda bilo promjena nekih intenziteta, duljina, udaljenosti, znači neki progres, neki napredak, da bi onda došlo do nekog trenutka da bi to radio svaki dan. Znači to je proces koji samo teče kao i energija. Teče i mijenja se, ali bitno je samo krenuti, napraviti tu početnu akciju i nastaviti. To je taj kontinuitet, nastaviti. I ja sam osjetio da to jednostavno mi odgovara, da se bolje osjećam, da sam zadovoljniji ne samo na fizičkoj razini, osjetiti mišiće u tijelu, vidjeti kako se tijelo na fizičkoj razini mijenja, već i na jednoj više spiritualnoj, energetskoj razini. Puno više sam osjetio mir, protočnost, sve nekako bilo u nekom flow. I onda, prije jedno tjedan i po dana, 2 tjedna, prestao sam raditi tu akciju, nakratko, na nekih tjedan i po dana. I to se nekako povezalo i sa nekim drugim akcijama koje radim, nekim imam svoje neki jutarnje rituale. Sve nekako kao stalo jedan, kao da je neko kliknuo pauzu. Mislim, ja sam kliknuo. I u tih tjedan i po dana osjetio sam onako dosta suptilno da se energija počela mijenjati u smislu kao da je počela stagnirati. I evo jučer je baš bio jedan zanimljiv moment gdje je došlo do, kako bi rekao, kao da je jedna brana se digla i energija je protekla. I evo danas sam otišao trčati i nakon tjedan i po dana nisam osjetio opet nikakve nelagode na tijelu, sve je bilo u redu, nikakva zatezanja, boli. Zapravo, prije no što sam krenuo, nekako, pa mogli bi sutra, ne. Ja sam osjetio da trebam, ja sam odlučio i krenuo trčati. I dok sam trčao i kad sam došao i sad, evo recimo inspiriran time, zato i snimam ovaj video, zapravo osjećao sam se super. I znam da mi to odgovara, znam da mi to godi. Bilo kakva aktivnost, sve je to trčanje. U jednom trenutku je to kombinacija trčanja bicikle. Znači, zapravo nije ni bitno. To je jedna akcija, to je jedna aktivnost. I kad radimo tu akciju i kad uživamo u njom, ona mijenja cijelu našu energiju, cijelu našu vibraciju, a onda to utječe na cijeli naš dan, na cijelu našu realnost. Znači, to je sve međupovezano. I eto, to sam htio podijeliti s vama. Hvala vam.